posjetiti. Na opće poznatu činjenicu koju trebaju, koje trebaju biti okviri i smjernice naših budućih djelovanja i obilježavanja dana općine, među kojima prvenstveno mislim na dokumenta Vijeća Europe u kojima se pobjeda nad fašizmom smatra najvećim ostvarenjem čovječanstva tokom minulog stoljeća. Doprinos kladuša, otporu, slamanju, pobjedama nad fašističkim osvajačima i njegovim slugama trebamo stalno ponavljati, isticati u znato primjerenijim percepcijama shodnom kontekstu vremena i prostora, jer to je, kao što već rekao, najveći uspjeh čovječanstva u minulom stoljeću u kojem su naši preci značajno participirali. Međutim, htio bih reći da puno stvari treba mijenjati, da naša općina služi bolje, mora bolje i da trebamo bolje. Do sada, nažalost, kako se je radilo, nije valjalo, ali o tome drugom prilikom. Žao mi je što nema kolega vijećnika i drugih političkih partija, jer je to također dan općine njihove, ali mislim tako žao što ima i gospodina načelnika. To je dan općine načelnika. Još jednom u ime građana općine Kladuša, odnosno u ime kluba DSD-a, svim građanima čestitam 23. februara. Hvala. Jedan značajan obod ali kladuški partizani, na čelu sa Bonom Talatom, na čelu sa Milanom Filipovićem, na čelu sa Dragnim Mržakom, Zuhijom Žalićem i drugima. I želim nam svima da nam njihova borba za slobodu, to je jedno, za jednakost i bratstvo svih naših naroda i narodnosti, bude inspiracija, ali prije svega želim nam da pronađemo snage, inspiraciju ćemo naći i u toj borbi, u bilo kojoj drugoj borbi u historijskom trenutku, ali želim nam snage da objektivno spoznamo trenutak u kojem se nalazimo, da spoznamo svoju poziciju u Unsko-sanskom kantonu, u Bosni i Hercegovini, u ovom dijelu svijeta i u Europi, da pogledamo onako iskreno, objektivno u oči, vidimo gdje se nalazimo i samo ćemo tako imati mudrosti i sposobnosti da udarimo temelje nekom boljem i pravednijem dijelu, boljem i pravednijem društvu u budućnosti. U ovoj inicijativi predsjedavajućeg o kulturi sjećanja, ali i o samoj spremnosti da radna tijela općinskog vijeća na drugačiji način pristupe kako ovom danu, tako i vrednovanju svih onih zasluga, mislim da bismo u tom periodu trebali i međusobno se uvažavati na način da ne preskačemo ono što nam se ne sviđa. Svakako da je treba pohvaliti i ovaj odlazak rukovodstva općinskog vijeća u alternativni dom kulture, za koji se nadam da je otvoren iz potrebe naših sugrađana da obrate pažnju na nešto što nama kladuščanima, moramo priznati, nikad nije bilo primarno. Jer smo živjeli u onako kako nam je to kroz našu povijest i bilo nametnuto, da su uvijek bile se obe, da su ljudi odlazili, vraćali se, radili, da je više se pažnje posvećivalo upravo industrializaciji, razvoju i zapošljavanju, pa je nekako ostalo možda i nama kao jedan veliki problem da je u konačnici malo ljudi kladuščana ili gotovo nikako ih nema koji su pisali našu povijest i pisali o nama, bez obzira kakva ona bila. Evo, ja se nadam da u ovom našem mandatu općinskog vijeća da ćemo doći do neke malo više razine kada je u pitanju prije svega to uvažavanje, da ćemo jednako tako biti, bez da se ustručavamo, usuditi one koji ne poštuju naše tekovine kroz neku osobnu ljutnju, jer ovdje nismo birani da bismo iznosili svoje osobne osjećaje, nego da bismo zastupali one ljude koji su nam dali povjerenje. Evo, još jednom svim našim sugrađanima u zemlji i svakako u dijaspori koji Kladušu nose u srcu, želim sretan dan. Hvala. Danas u ime načelnika gospodina Fikra Tavdića želim vam čestitati, ovaj je današnji naš poseban dan, i zaželiti svako dobro u životu i puno zdravlja, kao što je to rekao prethodnik moj. Danas, nažalost, gospodin načelnik Fikret Tavdić nije sa nama, poštivajući epidemiološke mjere,
zbog svoje životne dobi, nalazi se u zgradi, radi svoj posao i na realizaciji projekata koji je već započeo. Ja kao jedan od njegovih ovlaštenika, zajedno sa gospođom Marijanom Omerić i Jasminom Šahinovićom, dobio sam priliku da se obratim građanima Velike Kladuše i vama lično. Kad se govori o Velikoj Kladuši i kad se govori o njenoj istoriji, kad se govori o njenoj budućnosti, jedini način da izađemo iz ove trenutne situacije, kako god da ona je bila, jesu projekti i realizacija tih projekata.